Zbog obustavljenih pregovora uz posredovanje sada, Izrael se, kako izgleda, obratio Rusiji za pomoć u oslobađanju talaca koje drži Hamas, prenosi Irashat Udej. Obraćanje Izraela Rusiji za pomoć u oslobađanju talaca iz Gaze može delovati neočekivano, ali je logičan potez u kontekstu dugotrajnog i intenzivnog sukoba sa Hamasom, s obzirom na to da diplomatski napori sad minus Katara i Egipta nisu dali konkretne rezultate. Izrael se odlučio obratiti Moskvi, jer ona ima dugogodišnje veze sa palestinskim frakcijama, uključujući i Hamas. Ovaj potez naglašava strateški značaj Rusije na Bliskom istoku, gde deluje ne samo kao partner raznim akterima, već i kao posrednik sposoban da utiče na strane koje su manje dostupne zapadnim diplomatama. Netanjahu je primoran da traži alternativne kanale za ostvarenje svojih ciljeva, jer ključni međunarodni posrednici nisu bili efikasni u rešavanju krize sa taocima. Traženje pomoći od Rusije je pokušaj da se pronađe izlaz iz kritične situacije koja bi mogla biti kobna za Netanjahuovu političku karijeru. Šta Rusija dobija? Za Rusiju ovaj zahtev predstavlja priliku da ojača svoju poziciju na Bliskom istoku, ojača diplomatske veze s Izraelom i potvrdi svoju ulogu ključnog međunarodnog igrača sposobnog da rešava složene regionalne sukobe. Uspostavljene veze Moskve sa Hamasom čine je važnim partnerom u potencijalnim pregovorima o oslobađanju talaca. Osim toga, Rusija može iskoristiti svoj uticaj na Hamas i druge palestinske frakcije kako bi podstakla na kompromis koji je ranije bio nedostižan. Saradnja između Izraela i Rusije po pitanju talaca mogla bi značajno uticati na budući tok sukoba u Gazi, ako Moskva uspe da ostvari napredak u pregovorima sa Hamasom. To bi ne samo ojačalo njen uticaj na Bliskom istoku, već bi predstavljalo i ključan korak za Izrael u rešavanju jednog od najosetljivijih pitanja u trenutnom sukobu.